U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Gora. Tako mi gore. I knjige u retke napisane na koži razvijenoj. I hrama poklonika punog. I svoda uzdignutog i mora napunjenog. Kazna gospodara tvoga sigurno će se dogoditi. Nitko je neće moći otkloniti na dan kad se nebo silno uzburka, a planine s mjesta pomaknu. Teško na taj dan onima koji su poricali, koji su se ogrezli u laž zabavljali, na dan kada će grubo u vatru džehennemsku biti gurnuti. Ovo je vatra koju ste poricali, pa je li ovo čarolija ili vi ne vidite? Pržite se u njoj, isto vam je trpjeli ili ne trpjeli, to vam je kazna za ono što ste radili, a čestiti će biti u džennetskim bašćama i blaženstvu, i u onom što im je gospodar njihov dao će uživati. Njih će gospodar njihov patnje u ognju sačuvati. Jedite i pijte, i neka vam je prijatno. To je za ono što ste radili. Biće naslonjeni na divanima poređanim, a vjenčat ćemo im hurije džennetske. Onima koji su vjerovali i za kojima su se djeca njihova u vjerovanju povela, priključit ćemo djecu njihovu, a djela njihova nećemo nimalo umanjiti. Svaki čovjek je odgovoran za ono što sam čini. I još ćemo ih darovati voćem i mesom kako budu željeli. Jedni drugima će u njemu pune čaše dodavati. Zbog njih neće biti praznih besjeda i pobuda na grije, a služit će ih posluga njihova nalik na biser skriveni. I obraćat će se jedni drugima i jedni druge će pitati. Prije smo među svojima strahovali, govorit će, pa nam je Allah milost darovao i od patnje u ognju nas sačuvao. Mi smo mu se prije klanjali, on je doista dobročinitelj i milostiv. Zato ti opominji, jer ti milošću gospodara svoga nisi ni prorok ni lud. Zar oni da govore, on je pjesnik, sačekat ćemo da vidimo šta će mu suđeno biti. Pa čekajte, reci ti, i ja ću zajedno s vama čekati. Da li im to dolazi od pameti njihove ili su oni nađe tvrdoglave? Zar oni da govore, izmišlja ga? Ne, nego oni neće da vjeruju. Zato neka oni sastave govor sličan Kur'anu ako istinu govore. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Zar su oni nebesa i zemlju stvorili? Ne, nego oni neće da vjeruju. Zar je u njih blago gospodara tvoga ili zar oni vladaju? Zar oni imaju ljestve pa na njima prisluškuju? Neka onaj među njima koji tvrdi da je nešto čuo donese potvrdu očitu. Zar da su za njega kćeri, a za vas da su sinovi? Zar ti tražiš od njih nagradu pa su nametom opterećeni? Zar je u njih iskonska knjiga pa oni prepisuju? Zar oni zamke da postavljaju? Ta u zamku će se uhvatiti baš oni koji ne vjeruju. Zar oni drugog Boga osim Allaha da imaju? Hvalje neka je Allah, on je iznad onih kojemu ravnim smatraju. I kad bi vidjeli da komad neba pada, rekli bi oblaci nagomilani. Zato ih pusti dok se ne suoče s danom u kome će pomrijeti, danom kada im lukavstva njihova nimalo neće koristiti i kada im niko neće pomoći. A za sve nasilnike i druga će kazna prije one biti, ali većina njih ne zna. A ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga. Mi tebe i vidimo i štitimo. I veličaj i hvali gospodara svoga kad ustaješ, i noću ga veličaj
i kad se zvijezde gube. Zvijezda. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi zvijezde kad zalazi. Vaš drug nije s pravog puta skrenuo i nije zalutao. On ne govori po hiru svome. To je samo objava koja mu se obznanjuje. Uči ga jedan ogromne snage razboriti koji se pojavio u liku svome na obzorju najvišem. Zatim se približio pa nadnio blizu koliko dva luka ili bliže i objavio robu njegovu ono što je objavio. Srce nije poreklo ono što je vidio. Pa zašto se prepirete s njim onom što je vidio? On ga je i drugi put vidio. Kod Sidretul Munteha, kod kojeg je džennetsko prebivalište, kad je Sidru pokrivalo ono što je pokrivalo, pogled mu nije skrenuo, nije prekoračio. Vidio je najveličanstvenija znamenja svoga gospodara. Šta kažete o Latu i Uzau, imena tu trećoj najmanje cijenjenoj, zar su za vas sinovi, a za njega kćeri? To bi tada bila podjela nepravedna. To su samo imena koja ste im vi i preci vaši nadjenuli. Allah onima nikakav dokaz nije poslao. Oni se povode samo za pretpostavkama i onim za čim duše žude, a već im dolazi od gospodara njihova prava uputa. Ne može čovjek da ostvari sve što poželi. Allahu pripada i onaj i ovaj svijet. A koliko na nebesima ima meleka čije posredovanje nikome neće biti od koristi, sve dok Allah to ne dozvoli onome kome on hoće i u korist onog kojim je zadovoljan. Oni koji ne vjeruju u onaj svijet nazivaju meleke imenima ženskim, a o tome ništa ne znaju. Slijede samo pretpostavke, a pretpostavka istini baš nimalo ne koristi. Zato se ti okani onoga koji Kur'an izbjegava i koji samo život na ovom svijetu želi. To je vrhunac njihova znanja. Gospodar tvoj dobro zna one koji su skrenuli s njegova puta i on dobro zna one koji su na pravom putu. Allah, ovo je sve što je na nebesima i što je na zemlji da bi prema onome kako su radili, kazni one koji rade zlo, a najljepšom nagradom nagradi one koji čine dobro. One koji se klone velikih grijehova i naročito razvrata, a one bezazlene on će oprostiti jer gospodar tvoj zaista mnogo prašta. On dobro zna sve o vama, otkad vas je stvorio od zemlje i otkad ste bili zameci u utrobama majki vaših. Zato se ne hvališite bezgrešnošću svojom. On dobro zna onoga koji se grijeha kloni. Reci ti meni o onome koji istinu izbjegava i malo udjeljuje i posve prestane udjeljivati. Zna li on ono što je skriveno? Pa vidi. Zar on nije obaviješten o onom što se nalazi u listovima Musaovim i Ibrahimovim, koji je obaveze potpuno ispunjavao, da nijedan griješnik tuđe grijehe neće nositi i da je čovjekovo samo ono što sam uradi i da će se trud njegov sigurno iskazati i da će prema njemu u potpunosti nagrađen ili kažnjen biti i da će se gospodaru tvome ponovo vratiti i da on nasmije i na plač navodi i da on usmrćuje i oživljava i da on par muško i žensko stvara od kapi sjemena kad se izbaci i da će ih on ponovo živjeti i da on daje bogatstvo i moć da stiču i da je on Sirijusa gospodar i da je on drevni narod Ad uništio i Semud i da nikog nije poštedio i još prije Nuhov narod koji je najokrutniji i najobjesniji bio i prevrnuta naselja on je prevrnio i snašlo ih je ono što ih je snašlo pa u koju blagodat gospodara svoga ti još sumnjaš? Ovaj Kur'an je opomena kao i prijašnje opomene. Smak svijeta se približava, Allah će ga jedini otkriti,
Pa zar se ovom govoru iščuđavate i smijete se, a ne plaćete gordo dignutih glava, bolje padajte licem na tle pred Allahom i klanjajte se. Mjesec. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Bliži se čas i mjesec se raspolutio, a oni uvijek kada vide čudo, okreću glave i govore, čarolija neprestana. Oni ne vjeruju i povode se za prohtjevima svojim, a sve je već određeno. I dolaze im vijesti koje treba da ih odvrate, mudrost savršena, ali opomene ne koriste. Zato se okrene od njih, na dan kad ih glasnih pozove na nešto užasno. Oni će oborenih pogleda iz grobova izlaziti kao skakavci rasuti i netremice gledajući u glasnika i žureći, nevjernici će govoriti, ovo je težak dan. Prije njih Nuhov narod nije vjerovao i roba našeg je u laž utjerivao govoreći, luđak, i Nuh je onemogućen bio. I on je gospodara svoga zamolio, ja sam pobjeđen, ti se osveti. I mi smo kapije nebeske pootvarali vodi koja je neprestano lila i učinili da iz zemlje izvori provru i vode su se sastale kako je određeno bilo. A njega smo nosili na onoj od dasaka i klinaca sagrađenoj koja je plovila pod brigom našom. Nagrada je to bila za onoga koji je odbačen bio. I mi to ostavismo kao pouku, pa imali ikoga ko bi pouku primio. I kakve su bile kazna moja i opomene moje. A mi smo Kur'an učinili dostupnim za pouku, pa imali ikoga ko bi pouku primio. I Ad nije vjerovao, pa kakve su bile kazna moja i opomene moje. Jednog kobnog dana poslali smo na njih leden vjetar koji je neprestano puhao i ljude dizao kao da su palmova stabla iščupana. I kakve su bile kazna moja i opomene moje. A mi smo Kur'an učinili dostupnim za učenje na pamet i pouku, pa imali ikoga ko bi pouku primio. I Semud u opomene nije vjerovao, zar da slijedimo jednog od nas, govorili su. Tada bismo uistinu bili u zabludi i bili bismo ludi. Zar baš njemu između nas da bude poslana objava? Ne, on je lažljivac oholi. Vrlo brzo će oni saznati ko je lažljivac oholi. Mi ćemo poslati kamilu da bismo ih iskušali, pa pričekaj ih i budi strpljiv. I upozori da će se voda između njih i nje dijeliti. Svakom obroku pristupit će onaj čiji je red. Ali oni pozvaše jednog od svojih, pa se on spremi i prekleje. I kakve su bile kazna moja i opomene moje. Mi poslasmo na njih jedan jedini krik i oni postadoše poput zdrobljenog suhog lišća koje sakuplja onaj koji ima tor. A mi smo Kur'an učinili dostupnim za pouku, pa ima li ikoga ko bi pouku primio? I Lutov narod u opomene nije vjerovao. Na njih vjetar pun pijeska poslasmo, samo ne na Lutovu porodicu, nju u svitanje spasismo iz milosti naše. Eto, tako mi nagrađujemo one koji zahvaljuju. A on im je bio prijetio silom našom, ali su oni u prijetnje sumnjali. Oni su od njega goste njegove tražili, pa smo ih mi oslijepili. Iskusite kaznu moju i prijetnje moje. A rano izjutra stiže ih kazna koju će neprestano osjećati. Iskusite kaznu moju i prijetnje moje. A mi smo Kur'an učinili dostupnim za učenje na pamet i pouku, pa ima li ikoga ko bi pouku primio? I faraonovim ljudima su opomene došle, ali oni porekoše sva znamenja naša, pa ih mi kaznismo onako kako kažnjava silni i moćni. Da li su nevjernici vaši imalo jači od njih? Ili vi u knjigama nebeskim imate kakvu povelju? Zar ovi da govore, mi smo skup nepobjedivi?
Skup će sigurno poražen biti, a oni će se u bijeg dati, međutim, smak svijeta im je rok, a smak svijeta je užasniji i gorči. Griješnici će sigurno stradati i u ognju biti, na dan kada budu u vatru odvučeni, s licima dolje okrenutim. Iskusite vatru džehennemsku, mi sve smjerom stvaramo. I naređenje naše je samo jedna riječ, sve bude u tren oka. A mi smo već vama slične uništili, pa ima li ikoga ko bi pouku primio? I sve što su uradili u listovima je, i sve, i malo i veliko, u retke je stavljeno. Oni koji su se Allaha bojali, bit će u džennetskim bašćama i pored rijeka, na mjestu u kome će biti zadovoljni kod vladara svemoćnoga. Milostivi, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Milostivi poučava Kur'anu, stvara čovjeka, uči ga govoru. Sunce i mjesec utvrđenim putanjama plove, i trava i drveće se pokorava, a nebo je digao. I postavio je Terezije da ne prelazite granice u mjerenju, i pravo mjerite i na Tereziji ne zakidajte. A zemlju je za stvorenja razastro, na njoj ima voća i palmi sa plodom u čaškama, i žita sa lišćem i mio mirisna cvijeća. Pa koju blagodat gospodara svoga poričete? On je čovjeka od sasušene ilovače, kao što je grnčarija stvorio, a džinna od plamena vatre, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Gospodara dva istoka i dva za svoga poričete. Pustio je dva mora da se dodiruju, između njih je pregrada i oni se ne miješaju, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Iz njih se vadi biser i merđan, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Njegove su i lađe, koje se kao brda visoko po moru uzdižu, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Sve što je na zemlji prolazno je. Ostaje samo gospodar tvoj, veličanstveni i plemeniti, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Njemu se mole oni koji su na nebesima i na zemlji, svakog časa on se zanima nečim, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Polagat ćete mi račun, o ljudi i džinnovi, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? O družine džinnova i ljudi, ako možete da preko granica nebesa i zemlje prodrete, prodrite. Moći ćete prodrijeti jedino uz veliku moć, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Na vas će se ognjeni plamen i rastopljen mijet prolivati, i vi se nećete moći odbraniti, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? A kad se nebo razdvoji i kao ucvrkan zejtin rumeno postane, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Tog dana ljudi i džinnovi za grijehe svoje neće biti pitani, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? A griješnici će se po biljezima svojim poznati, pa će za kike i za noge ščepani biti, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Evo, to je džehennem koji su griješnici poricali, i između vatre i ključale vode oni će kružiti, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? A za onoga koji se stajanja pred gospodarom svojim bojao, bit će dva perivoja, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? Puna stabala granatih, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? U kojima će biti dva izvora koja će teći, pa koju blagodat gospodara svoga poričete? U njima će od svakog voća po dvije vrste biti,
Pa koju blagodat gospodara svoga poričete, naslonjeni na posteljama, čije će postave od kadife biti, a plodovi u oba perivoja na dohvat ruke će stajati, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, u njima će biti one koje preda se gledaju, one koje prije njih ni čovjek ni džin nije dodirnuo, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, bit će kao rubin i biser, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, zar nagrada za dobro učinjeno djelo može biti nešto drugo do dobro, pa koju blagodat gospodara svoga poličete, osim ta dva, bit će još dva neznatnija perivoja, pa koju blagodat gospodara svoga poličete, modro-zelena, pa koju blagodat gospodara svoga poličete, sa izvorima koji prskaju u svakom, pa koju blagodat gospodara svoga poličete, u njima će biti voća i palmi i šipaka, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, u njima će biti ljepotica naravi divni, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, hurija u šatorima skrivenih, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, koje prije njih ni čovjek ni džin nije dodirnuo, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, oni će biti naslonjeni na uzglavlja zelena, prekrivena čilimima čarobnim i prekrasnim, pa koju blagodat gospodara svoga poričete, neka je uzvišeno ime gospodara tvoga, veličanstvenog i plemenitog. Događaj u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada se događaj dogodi, događanje njegovo niko neće poricati, neke će poniziti, a neke uzvisiti. Kad se zemlja jako potrese i brda se u komadiće zdrobe i postanu prašina razasuta, vas će tri vrste biti. Oni srećni, ko su srećni? I oni nesrećni, ko su nesrećni? I oni prvi, uvijek prvi, oni će Allahu bliski biti u džennetskim bašćama naslada, bit će ih mnogo od naroda drevnih, a malo od kasnijih, na divanima izvezenim, jedni prema drugima na njima će naslonjeni biti. Služit će ih vječno mladi i mladići, sa čašama i ibricima i peharom punim pića, iz izvora tekućeg, od koga ih glava neće boljeti i zbog koga neće pamet izgubiti, i voćem koje će sami birati, i mesom ptičijim kako budu željeli. U njima će biti i hurije očiju krupnih, slične biseru u školjkama skrivenom, kao nagrada za ono što su činili. U njima neće slušati prazne besjede ni govor griješni, nego samo riječi mir, mir. A oni srećni, ko su srećni? Biće među lotosovim drvećem bez bodlji i među bananama plodovima nanizanim i u hladovini prostranoj, pored vode tekuće i usred voća svakovrsnog, kojeg će uvijek imati i koje neće zabranjeno biti. I na posteljama uzdignutim, stvaranjem novim, mi ćemo hurije stvoriti i djevicama ih učiniti milim muževima njihovim i godina isti za one srećne. Biće ih mnogo od naroda drevni, a mnogo i od kasniji. A oni nesrećni, ko su nesrećni? Oni će biti u vatri užarenoj i vodi ključaloj i u sjeni dima čađavog, u kojoj neće biti svježine ni ikakve dobrine. Oni su prije toga raskošnim životom živjeli i uporno teške grijehe činili i govorili, zar kad umremo i zemlja i kosti postanemo, zar ćemo zbilja biti oživljeni? Zar i drevni naši preci
Reci, i drevni i kasni u određeno vrijeme jednog određenog dana bit će sakupljeni. I tada ćete vi, o zabludjeli, koji poričete oživljenje, sigurno s drveta zakum jesti i njime ćete trbuhe puniti, pa zatim na to vodu ključalu piti, poput kamila koje ne mogu žeđ ugasiti. To će na onom svijetu biti gošćenje njihovo. Mi vas stvaramo, pa zašto ne povjerujete? Kažite vi meni, da li sjemenu koje ubacujete vi oblik dajete ili mi to činimo? Mi određujemo kad će ko od vas umrijeti i niko nas ne može spriječiti da likove vaše izmijenimo i da vas iznova u likovima koje vi ne poznajete stvorimo. Poznato vam je kako ste prvi put stvoreni, pa zašto se ne urazumite? Kažite vi meni, šta biva s onim što posijete? Da li mu vi dajete snagu da niče ili to mi činimo? Ako hoćemo, možemo ga u suho rastinje pretvoriti, pa biste se snebivali. Mi smo doista oštećeni, čak smo svega lišeni. Kažite vi meni, vodu koju pijete, da li je vi ili mi iz oblaka spuštamo? Ako želimo, možemo slanom da je učinimo, pa zašto niste zahvalni? Kažite vi meni, vatru koju palite, da li drvo za nju vi ili mi stvaramo? Mi činimo da ona podsjeća i da bude korisna onima koji konače. Zato hvali gospodara svoga veličanstvenog i kunjem se časom kad se zvijezde gube, a to je da znate zakletva velika. On je zaista Kur'an plemeniti, u knjizi brižljivo čuvanoj. Dodirnuti ga smiju samo oni koji su čisti. On je objava od gospodara svjetova, pa kako ovaj govor omalovažavate? I umjesto zahvalnosti što vam je hrana darovana, vi u njega ne vjerujete. A zašto vi kad duša do guše doprije i kad vi budete tada gledali, a mi smo mu bliži od vas, ali vi ne vidite? Zašto je onda kad niste u tuđoj vlasti ne povratite ako istinu govorite? I ako bude jedan od onih koji su Allahu bliski, udobnost i opskrba lijepa i džennetske blagodati njemu. A ako bude jedan od onih koji su srećni, pa pozdrav tebi od onih koji su srećni. A ako bude jedan od onih koji su poricali i u zabludi ostali, pa ključalom vodom bit će ugošćen i u ognju prženjem. Sama je istina zbilja sve ovo, zato hvali ime gospodara svoga veličanstvenog. Gvožđe. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allaha hvali sve što je na nebesima i na zemlji, i On je silni i mudri. Njegova je vlast na nebesima i na zemlji, On život i smrt daje i On sve može. On je prvi i posljednji, i vidljivi i nevidljivi, i On zna sve. U šest vremenskih razdoblja On je nebesa i zemlju stvorio i onda se iznad arša uzdigao. On zna šta u zemlju ulazi i šta iz nje izlazi i šta s neba silazi i šta se prema njemu diže. On je s vama gdje god bili i sve što radite Allah vidi. Njegova je vlast na nebesima i na zemlji i Allahu će se sve vratiti. On uvodi noć u dan i dan u noć i On zna svačije misli. Vjerujte u Allaha i poslanika njegova i udjeljujte iz onoga što vam On stavlja na raspolaganje. Jer one od vas koji budu vjerovali i udjeljivali čeka nagrada velika. Šta vam je pa ne vjerujete u Allaha? Poslanik vas zove da vjerujete u gospodara svoga,
a on je od vas već zavjet uzeo, ako želite da budete vjernici. On robu svome objavljuje jasne ajete da bi vas iz tmina na svjetlo izveo, a Allah je u istinu prema vama dobar i milostiv. I šta vam je pa odbijate da trošite na Allahovu putu, kad će Allah nebesa i zemlju naslijediti? Nisu jednaki oni među vama koji su davali priloge prije pobjede i lično se borili. Oni su na višem stupnju od onih koji su poslije davali priloge i lično se borili. Allah svima obećava nagradu najljepšu. Allah dobro zna ono što radite. Ko će Allahu drage volje zajam dati, da bi mu ga on mnogostruko vratio, a uz to i nagradu plemenitu dobio? Na dan kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama iz desne strane njihove svjetlo njihovo bude kretalo, blago vama danas, džennetske bašće kroz koje teku rijeke u kojima ćete vječno boraviti, to je veliki uspjeh. Na dan kada će licemjeri i licemjerke vjernicima govoriti: pričekajte nas da se svjetlom vašim poslužimo, vratite se natrag, pa drugo svjetlo potražite, reći će se, između njih će se pregrada postaviti koja će vrata imati, unutar nje bit će milost, a izvan nje patnja. Zar nismo s vama bili, dozivat će ih. Jeste, odgovarat će, ali ste se pritvornošću upropastili i iščekivali ste i sumnjali ste, i puste želje su vas zavarale dok nije došla Allahova odredba, a šejtan vas je o Allahu obmanuo. Nikakva otkupnina se danas od vas neće primiti, a ni od onih koji nisu vjerovali. Vatra će biti i prebivalište vaše, ona baš vama odgovara, a užasno je ona boravište. Zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju kad se Allah i istina koja se objavljuje spomene, i da oni ne budu kao oni kojima je još davno data knjiga, pa su srca njihova, zato što je proteklo mnogo vremena, postala nemilosrdna i mnogi su od njih nevjernici? Znajte da Allah daje život već mrtvoj zemlji, mi vam objašnjavamo dokaze da biste razumjeli. Onima koji milostinju budu udjeljivali i onima koje je budu udjeljivale i koji drage volje Allahu zajam budu davali, mnogostruko će se vratiti i njih čeka nagrada plemenita. Oni koji u Allaha i poslanike njegove budu vjerovali, imat će u gospodara svoga stepen pravednika i mučenika i dobit će nagradu kao i oni i svjetlo kao i oni. A oni koji ne budu vjerovali i dokaze naše budu poricali, bit će stanovnici u vatri. Znajte da život na ovom svijetu nije ništa drugo do igra i razonoda i uljepšavanje i međusobno hvalisanje i nadmetanje i mecima i brojem djece. Primjer za to je bilje čiji rast poslije kiše oduševljava nevjernike. Ono zatim buja, ali ga poslije vidiš požutjela, da bi se na kraju skršilo. A na onom svijetu je teška patnja i Allahov oprost i zadovoljstvo. Život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Nadmećite se da u gospodara svoga zaslužite oprosti džennet, prostran koliko su nebo i zemlja prostrani, i pripremljen za one koji u Allaha i poslanike njegove vjeruju. To je Allahova blagodat koju će dati onome kome on hoće, a u Allaha je blagodat velika. Nema nevolje koja zadesi zemlju i vas, a koja nije, prije nego što je damo, zapisana u knjizi. To je Allahu uistinu lahko. Da ne biste tugovali za onim što vam je promaklo, a i da se ne biste previše radovali onome što vam on dade. Allah ne voli nikakve razmetljivce, hvalisavce, koji škrtare i od ljudi škrtost traže, a onaj ko neće da udjeljuje, pa Allah je uistinu
nezavisan i dostojan hvale. Mi smo izaslanike naše s jasnim dokazima slali i po njima knjige i Terezije objavljivali da bi ljudi pravedno postupali, a gvožđe smo stvorili u kome je velika snaga i koje ljudima koristi, i da bi Allah ukazao na one koji pomažu vjeru njegovu i poslanike njegove kad ga ne vide. Allah je u istinu moćan i silan. Mi smo Nuha i Ibrahima poslali nekima od potomaka njihovih vjerovjesništvo i objavu dali. Neki od potomaka njihovih su na pravom putu, a mnogi od njih su nevjernici. Zatim smo poslije njih jednog za drugim naše poslanike slali, dok nismo Isa, sina Merjemina, poslali, kojem smo Inđil dali, a u srca sljedbenika njegovih smo blagost i samilost ulili. Dok su monaštvo oni sami kao novotari uveli, mi im ga nismo propisali, u želji da steknu Allahovo zadovoljstvo, ali oni o njemu ne vode brigu onako kako bi trebalo. Pa ćemo one među njima koji budu ispravno vjerovali nagraditi, a mnogi od njih su nevjernici. Ovi koji vjerujete, Allaha se bojite i u poslanika njegova vjerujte. On će vam dvostruku milost svoju darovati i daće vam svjetlo pomoću kog ćete ići, i oprostit će vam, jer Allah prašta i samilostan je. I neka sljedbenici knjige znaju da oni nikakvu Allahovu blagodat neće dobiti, jer je blagodat samo u Allahovoj ruci. Daje je onome kome on hoće, a u Allaha je blagodat najveća. Istinu je rekao uzvišeni Allah.